Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV. S više od 500 kampova koji u jednom danu mogu primiti oko 230 tisuća osoba, Hrvatska je po ostvarenim noćenjima u kampovima čak na 8. mjestu u Europi. Po kapacitetima smo 10. U zadnjih nekoliko godina kamping turizam postaje sve popularniji oblik turizma. Stoga su Splitsko-dalmatinska javna ustanova RERA SD za koordinaciju i razvoj županije, Županijska turistička zajednica i Kamping udruženje Hrvatske uz potporu Ministarstva turizma na Klisu organizirali besplatnu radionicu o mogućnostima otvaranja i razvoja malih kampova u kontinentalnom dijelu zemlje. U prvih 5 mjeseci ove godine Splitsko-dalmatinska županija ostvarila je čak 20% više noćenja nego u istom razdoblju lani. Dokaz je to kako su se inzistiranja na razvoju novih turističkih proizvoda pokazala opravdana. Da je to nadu i onima koji planiraju ulagati u male privatne kampove, kojih je kod nas još uvijek nedovoljno, u prvom redu u kontinentalnom dijelu Hrvatske. Pa u Hrvatskoj ima službeno preko 500-tinjak kampova. Međutim, bitno je naznačiti da oko 250, polovicu tih kampova su srednje veliki kampovi, a ostali su mali obiteljski kampovi. Moramo isto tako naznačiti da u Hrvatskoj čak 98% kapaciteta kampova se nalazi na moru. Znači, to su obalni kampovi, sunce i more, dok smo upravo zbog onih 2% i mi danas ovdje, jer želimo to povećati. Zbog geografskog položaja u srednjoj Dalmaciji mogućnost razvoja kampova uz more vrlo je ograničena, no u njezinom zaobalnom dijelu otvara se mogućnost za razvoj ovog posebnog oblika turizma, koji za sada u ukupnom smještajnom kapacitetu participira s manje od 8%. Pa kampiranje je svake godine sve popularniji oblik turizma u Europi i ono što je sigurno trend je upravo kampiranje u ruralnim dijelovima, što je vani postaje stvarno veliki trend, jer su ljudi žele raditi što više aktivnosti gdje su bliži s prirodom, a to je ruralni kamping sigurno je upravo ono što oni traže. I europska praksa pokazala je kako se ulaganje u kamping turizam na kontinentu isplati. Mi imamo jako puno primjera. U Europi mnogo zemalja ima mnogo jači taj kontinentalni kamping nego morski obalni, iako su u stvari tu obalne, na primjer, mediteranske zemlje. Tako da tu potencijal postoji, međutim, kod nas je to jedan segment koji je relativno nepoznat. I stoga treba pomoći ljudima, treba educirati, pojasniti i popratiti ih u cijeloj proceduri otvaranja takvih objekata. Zainteresirano za razvoj manjih privatnih kampova u Splitsko-dalmatinskoj županiji još uvijek nije prenaglašena. No uz edukaciju i posebne besplatne radionice, vjeruje se kako će zanimanje lokalnog stanovništva za razvojem ovog izdvojenog oblika turizma porasti. Mi smo upravo detektirali tu mogućnost. Dakle, ono što je u svijetu poznato, nažalost, mi kaskamo. Dakle, želimo kroz ovu radionicu dignuti svijest obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, malim poduzećima, svim zainteresiranima koji kroz mali kamping, dakle male kampove, mogu osigurati egzistenciju ili dodatni izvor prihoda sebi i svom okruženju. Prepoznalo je to i Ministarstvo turizma, koje je odlučilo pojednostavniti pravilnik i mogućnosti ulaganja u male obiteljske kampove. Jedan od prvih koraka je i besplatna radionica za sve zainteresirane, koje je ministarstvo organiziralo s javnom ustanovom za razvoj Splitsko-dalmatinske županije RERA i njezinom turističkom zajednicom. Danas ćemo dobiti odgovore na neka pitanja, u prvom redu prostorno-planska, imovinsko-pravna, pravilnička, kako na što jednostavniji način osiguravamo novo zapošljavanje, novi zamah koji će povezati i proizvodnju hrane i neke druge sadržaje u kontinentalnom dijelu Splitsko-dalmatinske županije. Pa upravo ova radionica je idealna za razvoj kampova u našoj županiji, jer govori o razvoju kampova u kontinentalnom dijelu Hrvatske, dakle malih kampova, a u našem slučaju to su kampovi koji bi se razvijali u Dalmatinskoj Zagori, koji su u biti idealni jer nisu oblik turizma koji je invazivan, nego su oblik turizam koji je u skladu sa prirodom, dakle u skladu sa našom Dalmatinskom Zagorom, sa našom tradicijom, a Dalmatinska Zagora ima u kulturno-povijesnom smislu itekako puno za ponuditi, a osim toga mi smo to nadopunili i razvojem cikloturizma i razvojem pješačkih staza te ostalih oblika aktivnog odmora koji sad dominiraju u Dalmatinskoj Zagori. Hrvatska ima jako puno potencijala za razvoj malih obiteljskih kampova koji će se nadovezati na postojeće lokalne specifičnosti. Potrebno je izgraditi prateću infrastrukturu u tom pravcu i cijelu priču marketinški približiti tržištu. Prepoznala je to i općina Klis. Općina Klis je upravo u procesu rješavanja dijela zemljišta koje će ići i za prodaju i za male iznajmljivače i za nove mlade obitelji koje će ostajati tu. U svemu tome, naravno, planiranje novi razvoj turističkih potencijala, pogotovo kampova.
Trenutno je na svim razinama od nacionalnih, županijskih, radi se preinaka svih dokumenata, jer upravo je kampiranje i razvoj kampova nova mogućnost razvoja turizma, robinzonskog turizma, turizma preko OPG-ova. Današnja radionica bila je namijenjena u prvom redu djelatnicima stručnih službi gradova, općine i županija, turističkim zajednicama, kao i svim investitorima potencijalno zainteresiranim za razvoj malih kampova. Sveti Antun Padovanski omiljen je svetac među Dalmatincima, pa su taj blagdan mnoga dalmatinska mjesta odabrala kao svoj dan. Sveti Ante posebno se štuje i u općini Podstrana, u kojoj je danas svecu čast služena misa, a mjestom je prošla procesija. Velika fešta u Gornje Podstrani. Sveti Ante dan je općine Podstrana, a ove godine poklopio se s lokalnim izborima na kojima je mandat ponovno dobio HDZ-ov Mladen Bartulović. U prvom krugu lokalnih izbora Bartuloviću je povjerenje dalo 59% stanovnika Podstrane. Bartulović je ovaj blagdan ujedno bio i prvim službenim susretom sa svojim sumještanima. Koristim priliku, ovo je sad moj prvi javni nastup u mediju, da se zahvalim svim svojim mještankama i mještanima koji su izašli na izbore, dali mi i čast i pravo i obvezu da bude njihov načelnik sljedeće 4 godine. Što je presudilo? Očekivao sam, znači ja sam svaki dan, kao što znate, svaki dan sam na terenu među mještankama, mještanima. Očekivao sam i vidio sam i osjećao sam pozitivnu vibraciju i očekivao sam pobjedu čak i u prvom krugu. Tim više što sami protukandidati nisu u razgovoru s mještanima, znači nisu ostali jedan ozbiljan dojam, tako da mi s te strane bilo lakše. Svetog Antu svi svojataju, primijetio je Don Ranko Vidović. U Lisabonu, u kojem je rođen, zovu ga Lisabonskim, u Fatimi Fatinskim, u Solinu Solinskim. No mnogi, tvrdi Don Ranko, nisu spoznali pravu svečevu veličinu. Svi se otimamo za svetoga Antuna, jer je velik. Velik je to svetac. Ali čini mi se, nemojte mi zamjeriti, da nismo otkrili njegovu veličinu. Čini mi se da ostajemo maleni pored njega, a on je za nas danas tu da nas propne, da nas učini velikima, da spoznamo da smo istinski veliki. Poznato je kako je Sveti Ante zaštitnik djece. Mnogi ga zazivaju da im pomogne pronaći izgubljene predmete. No ovaj svetac pomaže u najvažnijoj životnoj stvari, istaknuo je Don Ranko. Ovo je dan, uzvišeni dan, veliki svetac koji nas uči ovoj istini. Koji nas ponaže, koji nam pomaže da pronađemo jedni druge. I ono što je najbitnije, dragi prijatelji, on je zagovornik, savršeni zagovornik. U pronalasku samoga sebe. Da vidiš, čovječe, tko si ti. Lako se puvat u društvu, u susjedstvu. Lako imat lijepu misao o sebe. Lako je bit ohol i bahat i moći u svojoj oholosti sve. Tko si ti u biti? Ne zanima me maska. Danas se možeš našminkat, uredit, dotirat, da budeš poželjan, poželjna. Da sve oči budu uprte u tebe, ali kad se malo zaviri, kad se malo zaviri u nutrinu, zaudara nešto iznutra. Trulež. A najvažnija životna spoznaja je spoznaja istine o samom sebi. Ona je put u vječni život, upozorio je s oltara u Gornjoj Podstrani Don Ranko vjernike. Antun nam pomaže, dragi prijatelji, da se danas pronađem u istini o sebi. I samo onaj ko nauči istinu o sebi, ko spozna istinu o sebi i prihvati tu istinu, samo taj danas može odvaliti kamen sa vrata svoga groba i čuti Isusov glas izaći vani na život. Samo taj danas može početi odu radosti, pjesmu radosti, pjesmu života. Samo taj danas slavi svetoga Antu.
Nakon mise i procesije u kojoj su okrijepili duh mještani po strane, nakratko su okrijepili tijelo da bi se pripremili za nastavak proslave u sklopu koje se i 10. godinu zaredom organizira malonogometni turnir na kojem se ove godine natječe više od 30 timova. Najpoznatija splitska plaža Bačvice već 16. godinu zaredom jednom je od 2500 plaža na svijetu koja se može pohvaliti plavom zastavom. Bačvice su jedina gradska plaža na Sredozemlju koja već više od desetljeća i pol bez prekida ima to prestižno evropsko ekološko priznanje. Za turiste to znači da se svega 100 metara od 1700 godina stare Dioklecijanove palače mogu okupati u mikrobiološki besprijekorno čistom moru. Na Svetog Antu, bez iznimke već 16. godinu, gradskom plažom Bačvice zavijori se plava zastava. Cijenjena turistička markica orijentir je turistima za odabir destinacije, a prestižna međunarodna licenca ponos domaćinima. No mnogi turisti, pogotovo mlađi, i ne znaju što označava plava zastava, no o Bačvicama se svakako izražavaju u superlativima. We actually came here just yesterday. Stigli smo tek jučer. Ovakvo vrijeme i plaža su upravo ono što sam očekivala. Baš smo se radovali dolasku. Doista je lijepo. U usporedbi s mnogim drugim plažama u Grčkoj ili Španjolskoj, ova je doista čista i lijepa. Prvi put smo u Hrvatskoj i ugodno smo iznenađeni. Nismo planirali dolazak, ali smo u Ankoni sjeli na trajekti i odlučili odsjesti u gradu. Od smještaja nas dijeli samo kratka šetnja do plaže i iskreno sve je savršeno. Uistinu je lijepo, ovdje sam prvi puta i sviđa mi se. Znate li što simbolizira plava zastava? Zapravo nemam pojma. Ne, stvarno ne bih znao. Trenutno živimo u Njemačkoj, došli smo ovdje, dolazimo svake godine jer je super. Bili smo u Omišu, malo smo došli ovdje. Nadamo se će biti toplo more. Kako vam se sviđa plaža Bačvice? Jeste li primijetili možda nešto da njoj nedostaje? Meni je super. Možda ima neki nedostatak, ali na osnovu prije 10 godina kako je bilo, sad je dobro. 16. godinu za redom ponovo smo digli plavu zastavu na našim Bačvicama koja garantira kako našim građanima tako i našim gostima čisto more i sređenu plažu. Brojni koncesionari su doprinijeli da plaža Bačvice ima iz godine u godinu sve više sadržaja. Osnovni cilj i zadovoljstvo je moje da plaža bude na korist svim građanima Splita, turistima, kupačima i cijelu godinu se borimo i radimo da bi dočekali sezonu, ali ne samo sezonu jer Bačvice žive cijelu godinu. Svake godine koncesionar na održavanje i sadržaje uloži oko pola milijuna kuna. Sve ono što prihoda dobijemo uložimo u obnavljanje Bačvica, zelenila, betona, čistoće, uzorke mora, radimo svako 15 dana, tako da kupači ovdje apsolutno mogu biti sigurni da je more čisto, uredno, ispitano, tako da nadam se da i ovaj događaj današnji koji je već 16. put za redom, da će i još dugo godina biti, ali on je i dokaz da se Bačvice trude, da zadovolje sve parametre koje trebaju. Stoga nam je i dalje cilj da ona bude brendirana sa plavom zastavom jer je tako vidljivija na turističkim kartama svijeta i našim gostima garantira sve ono što već nabrojeno. Znači oni gledaju na koje plaže će se kupati, gdje je čisto more. Uz plažu u Stobreču trenutno je ovo jedina plava zastava na kupalištu, a sutra će se podići još jedna u splitskoj lučici Spinut koja garantira čisto more i u lučicama. Evo nas i u sportskim minutama. U nestašici sportskih događanja splitski sportski novinari su se pobrinuli da ne bude nestašice krvi u splitskoj bolnici. Naime, već 6. godinu zaredom u suradnji s Hajdukom i Crvenim križem na Poljudu su priličili akciju dragovoljnog darivanja krvi koju se uvijek odazovu brojni splitski sportaši i sportski dužnosnici. U splitskom KBC-u ovih dana vlada nestašica krvi. Nedostaje svih krvnih grupa, ali najviše 0+ i A+.
Na sreću operacije nisu morale biti odgođene niti je itko zakinut u liječenju, ali s obzirom na situaciju to bi se ubrzo moglo dogoditi. Da bi stanje sa zalihama bilo zadovoljavajuće, potrebno je prikupiti 400-tinjak doza. Grupa splitskih novinara 4N Svjesna nestašice nastavila je tradicionalno sa svojom akcijom darivanja krvi s jednim plemenitim ciljem, prikupiti što više doza krvi. Dakle, ovo je šesta po redu akcija dobrovoljnog darivanja krvi u organizaciji udruge splitskih sportskih novinara 4N, Hajduka i Crvenog križa. Do sad smo u prethodnih 5 akcija skupili preko 100 doza krvi. Nadamo se da ćemo danas oboriti rekord i za sad ide sve svojim tijekom. Kao i svake godine, akciju su podržali brojni sportaši i sportske legende poput splitskih olimpijaca te čelnici i igrači Hajduka. Jutros je odmah u 9 sati su bili predsjednik Hajduka Ivan Kos, olimpijac Deni Lušić. Nakon tog su došli malo kasnije igrači Hajduka Stipica Erceg i Juranović. Sad očekujemo još dalje olimpijce, košarkaše, brojne sportaše. Kad god pozovu, rado dođem i ako ni šteta što je to možda jedan ili do dva puta godište, moglo bi to i više. Koliko je bitno darovati krv i što bi uputili svima onima koji se još nisu odlučili za taj korak? Pa to je najmanje što možete učiniti, da krv, znači to je jedan lagani ubod iglon kojeg skoro i ne osjetite u ruku i sve ostalo zaboravite. Znači niti vam je slabo, niti izgubite nešto. Mislim, hoću reći, zaista je humana stvar, a nikakve posljedice u svakom pogledu ne ostavlja na osobu, a mislim da se poslije svakog davanja krvi čovjek osjeti i zadovoljan i koristan na neki način. Tako da bi zaista baš svakome preporučio da krv. Među darivateljima krvi bilo je i onih kojima je ovo prvi put. Kakav je osjećaj? Izvanredna. Dobro je davati krv. Smatram da bi svakog treba davati barem jedan put godišnje krv. Evo, saznali smo, vi i suprug prvi put ste došli na darivanje krvi, pa kakav je osjećaj? Nikakav, najnormalnije, isto kada sidiš negdje. Pa vidjeli smo na internetu da je akcija darivanja krvi, slobodni obo dvoje, zašto ne pomoć drugima i to je to. Koliko je važno darivat krv? Pa važno je zato što, mislim, pogotovo dolazi sezona i sve to razne prometne i ne daj Bože ovoga onoga. Uvijek nestašica krvi i trebalo bi to malo češće i mislim da hoćemo malo češće raditi. Ja se slažem sa što je ona rekla. Organizatori su zadovoljni odazivom ljudi, a to najbolje pokazuje činjenica da je u 2 sata prikupljeno oko 26 doza krvi. Ovo mi je 19. put da darujem, a inače darujem za Torcidu Brda. Međutim, nisam mogao zadnji put radi posla i tako da sam došao ovdje odazvao se akciji. Mislim da je lipo darivati, ne u svakom slučaju spasite nekoga kome treba. Pa do sad sam da 41 put, ovo je 41. Znači. Po čovjek kad se navikne, onda je dosta važno redovito davati krv, a svakako je dobro pomoć, pogotovo slušamo zadnjih dana da fali krvi 0+, A+, ja sam A+, i tu. Jeste li se vi ikad našli u situaciji da je vama možda trebala? Ne, hvala Bogu, ne isto. Ali supruga je. Ove godine donirane su rekordne 52 doze krvi, a ukupan broj donacija u proteklih 6 akcija popeo se preko 150 doza. Darivatelji krvi mogu se poistovjetiti s herojima jer spašavaju tuđe živote nesebično darujući dio sebe. Odazovite se ovakvim akcijama i postanite i vi heroji kako bi se dokazalo da oni ne prevladavaju samo u crtićima. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.